Ako ste ikad prisustvovali misnom slavlju, mogli ste primijetiti da su ljudi na istoj različito odjeveni, ali opet tako da se jasno vidi određena grupna razlika. Gotovo uvijek, samo na temelju odjeće, možete prepoznati svećenike, ministrante i puk. Tako već odjeća postaje određeni vanjski znak da u crkvi nemaju svi udovi iste uloge. Halja, odnosno liturgijske odjeće, ima raznih i sve imaju svoju ulogu i mjesto. Nije to specifikum samo svećeništva ili crkve. I liječnici imaju svoju odjeću i policajci svoju, a suci pak ovisno o tome čemu sude. U ovom će videu naš fokus biti na odjeći koju prezbiter nosi za misno slavlje. Također ćemo se, samo ukratko, dotaći i specifične odjeće đakona. Humeral ili oplečak je omanji rubac koji se stavlja na gornji dio leđa oko vrata. Danas se uglavnom koristi u praktične svrhe jer štiti svećenika od znojenja te pokriva običnu odjeću. No u prošlosti je uveden jer je stezanjem odjeće olakšavao kretnje rukama. Neki drže da je vojnicima pokrivao i glavu ispod kacige, pa se simbolički radi o zaštiti od napasti. Zatim svećenik na sebe stavlja albu. Radi se o dugoj bijeloj haljini s dugim rukavima. Ta je odjeća zajednička svim liturgijskim službenicima. Drugim riječima, i fratar je u liturgijskom činu mora imati na sebi, a trebali bi je imati i čitači, akoliti i ostali poslužitelji i laici. Kod nas se eventualno može reći da tako nešto nose ministranti te akoliti, dok je iz nekog nejasnog razloga služba lektora potpuno zanemarena. Alba je bijele boje jer to doslovno ta riječ znači. Albu se prema potrebi treba vezati pojasom koji se još zove cingulum. Pojas je obično bijele, ali može biti i drugih liturgijskih boja. Nakon toga dolazi štola. Ona se poput dugog šala proteže oko vrata preko prsa do nogu. Uvedena je u liturgiju iz praktičnih razloga jer je služila kao rubac za uklanjanje znoja ili kao šal koji je grijao u hladnoći. S vremenom se sve više vezalo uz propovjednike i đakone. Đakonima ona ide od lijevog ramena preko prsa na desnu stranu. Danas se osim u euharistiji mora rabiti u slavlju drugih sakramenata i sakramentala. Bojom prati liturgijska razdoblja. Konačno, svećenik na sebe stavlja misnicu ili kazulu. Neke su misnice duže, neke kraće. U svakom slučaju prekrivaju većinu svećenikova tijela, ali mu opet omogućuju da može spretno koristiti ruke, što kroz povijest misnica nije uvijek bio slučaj. Đakonu vlastito odijelo je dalmatika. Ona je dobila ime po našoj Dalmaciji, to jest po odjeći dalmatinskih pastira. Barem od 4. stoljeća postaje specifično vezana uz đakone. U odnosu na misnicu, dalmatika je kraća te ima rukave. Svećenika ćete još ponekad moći vidjeti u pluvijalu, to jest plaštu, i to kad su u pitanju procesije ili klanjanja. Jasno, sva ova odjeća nije bila oduvijek takva. Prema svemu sudeći, prvi kršćani ili svećenici uopće nisu imali posebnu odjeću za liturgiju. Čak štoviše, čini se da je Isus bio kritičan prema praksi koja je u prvi plan stavljala vanjštinu. Ono što se vjerojatno dogodilo jest to da se građanska odjeća počela mijenjati, dok se ona za liturgiju oduprla promjeni. Drugim riječima, prije su svi nosili halje i tunike, no onda se moda izvan crkve promijenila, ali nije zahvatila liturgijsku praksu. To doduše ne znači da vjernici nisu bili svjesni i prije da se za misu oblači bolje ruho. Isto tako su bili svjesni posebne uloge predsjedatelja misnog slavlja, koji je sigurno s vremenom tu posebnost demonstrirao i kroz odjevanje. Naravno, s vremenom se odjeća počela poistovjećivati s ulogom svećenika i postala je na neki način dio identiteta svećenika. I onda, posljedično, liturgijsko ruho postaje zasebna kategorija sa svojim specifičnostima unutar cijele liturgije. Postoji još liturgijske odjeće, kao i one koja je vezana uz kler izvan misnog slavlja, kojih se u ovom videu nismo dotakli. Sve to će biti objašnjeno nekom drugom zgodom, a do tada vas molimo da nas podržite donacijom, kavom ili barem lajkom. Hvala svima koji to već radite, posebice Mariji, Ivanu, Emausu78 te Antonu. Do idućeg puta, pozdrav u Kristu.